glazbene večeri i slično. Ottokar Keržovani, Narodno sveučilište i muzička omladina surađuju, nadam se. Da, sigurno uvijek je potrebna međusobna suradnja između takve dvije pojave. Sada je na redu nešto, međutim, što nam je priredila ponovno muzička omladina. Ja te molim da nam najaviš. Poslušat ćemo izvedbu zbora Eho. To je djevojački pjevački zbor koji okuplja djevojke s područja općine Dubrava. To je srednjoškolski uzrast. Vodi ga profesorica Nevenka Raguš. Oni će otpjevati renesansnu skladbu nepoznatog autora La Violeta. Nadam se da vam se svidjela ova lijepa pjesma. A sada mala domaća zadaća. Prvo pitanje je vrlo jednostavno i glasi: da li je ovaj zbor pjevao jednoglasno ili više?